igrišću malenom mjestu Zagrebačke županije živi najljuči hrvatski poljoprivrednik Goran Vrabec. No ljutina ne opisuje Goranovu osobnost, nego okus njegovih paprika. Iz puke radoznalosti prije nekoliko godina odlučio je kupiti sjemenke ljutih papričica. Zasadio ih, proizveo prve ljute umake i tako je nastala priča o poznatom brendu Volim ljuto. S poljoprivredom se u biti bavim od početka 2013. Sve krenulo iz nekog hobija, ljubavi prema ljutim papričicama. Kad sam zapravo godinu prije sam frendovima poklonio ljute umake za Božić, njima je to bilo super, ljudi su mi se počeli javljati i eto, krenuo sam tako jednu zapravo ljutu avanturu. Ljuta avantura danas je ozbiljan posao. Godišnje se na imanju Vrabecovih proizvede preko 12 tona paprika, a proizvode plasiraju putem webshopa volimljuto.com, vlastitog dućana u Zagrebačkoj Ilici, 50-ak manjih dućana te preko 300 restorana diljem Hrvatske. Znači, sorte papričice koje mi uzgajamo, radi se nekih 20 sorti različitih, od najblažih do najljučih. Sad recimo mogu pobrojati neke koje su najbitnije, recimo nama Hot Portugal, to su oni dugi feferoni, jalapeno papričice koje su svjetsko poznate, to su neke blaže sorte, onda krećemo već na malo ljuče, Jamaican Hot Red, Habanero, Buđolokija koja je bila do 2011. najljuča papričica na svijetu, Trinidad Scorpion koji je još ljuči i Carolina Reaper koja je trenutno najljuča papričica na svijetu. Iako je većinu ulaganja u razvoj ljutog carstva osigurao sam i uz pomoć roditelja, jedan dio došao i kroz program ruralnog razvoja. Dobili smo 15.000 eura bespovratno i taj projekt je trenutno u fazi realizacije. Znači, bila isplata prve rate prije nekih mjesec dana. Mi smo već dosta stvari nabavili, imamo još u biti, znači, kako smo investirali smo u novi traktor, investirali smo u nove plastenike, to je već odrađeno. I sad čekamo, rješavaju se papiri za komad zemlje koji ćemo još kupiti, znači koji želimo pripojiti postojećim. Nikada ne bih uspio bez podrške svojih roditelja, tvrdi Goran. Danas su Nada i Dubravko Vrabec stalni zaposlenici na OPG-u svoga sina. Te kroz smijeh poručuju kako u ovom slučaju rodbinske veze ne utječu na smanjenje obima njihovih radnih zadataka. Pa 30 godina sam radila u firmi. Od toga je pola bilo kod privatnika, tako da nemam problema s tim. I direktor u onom sistemu i vlasnik u ovom sistemu sam uvijek rekla što mislim, tako da i sinu isto. Bilo njemu pravo ili ne? No ipak najvrijednije ruke u poslu s paprikama su one bake Marije, koja za svoga unuka ima samo riječi hvale. Ponosno da naboda imam takvog unuka. Ne bi ga dala ni za cijeli svijet. Poljoprivreda je prvenstveno ljubav, ali ljubav s mnogo rizika, a uspjet će samo onaj tko se zaista bori, zaključuje jedan od najuspješnijih hrvatskih mladih poljoprivrednika. Isto koji za svaki drugi posao. Ako neki voliš, ako želiš to raditi, kreni. Mislim, neću reći glavom kroz zid, ali doslovno, mislim, u poduzetništvu je takva stvar. Ono, ti moraš u jednom trenutku odlučiti, ja idem to raditi. Jer svi čekaju, ne znam, bit će bolje vrijeme, pa ću dobiti ovo, pa možda će biti onak. Ne, znači, ako želiš neke raditi, kreni to raditi i to je to.